Peta godišnjica smrti fra Mirka Mataušića obilježena je svetom misom zadušnicom koju je predslavio don Anton Šuljić koji je dugi niz godina blisko surađivao s fra Mirkom. Ovaj istaknuti Franjevac bio je prvi doktor komunikacijskih znanosti u Hrvatskoj i franjevački provincijal za vrijeme Domovinskog rata. Bog je širi od svih naših granica, pa i od konvencionalnih. I zato nas Božja riječ uvijek iznova sili da premišljamo svoje vlastite pozicije u vjeri. I zato mi koji smo poznavali patra Mirka Mataušića znamo koliko je on u svome svećeničkom, franjevačkom, znanstvenom, spisateljskom, publicističkom, novinarskom nastojanju htio širiti te granice. Da bismo shvatili i prihvatili da smo svi braća. Nakon misnog slavlja uslijedio je prigodni program na kojem su se prijatelji, kolege i suradnici fra Mirka Mataušića prisjetili njegove bogate duhovne pastoralne ostavštine. Doživjela sam ga kao velikog inicijatora, kao osobu koja je studirala u inozemstvu i sva ona znanja koja je kao prvi doktor komunikologije u Hrvatskoj općenito donio iz inozemstva, on ih je pokušao primijeniti i kod nas. I upravo na tom području smo i surađivali kroz Hrvatsko društvo katoličkih novinara. Rekla bih da je pater Mirko bio čovjek koji je bio otvoren različitim inicijativama i otvoren suradnji. Volio je učiti i ako biste došli u njegovu radnu sobu, tada biste vidjeli da je pretrpana knjigama. I uvijek je ono što je nama kao studentima novinarstva i kasnije komunikolozima i na studiju komunikologije govorio, to je da moramo biti u trendu, pratiti sve ono što se na tom našem području medijskom događa. Patra Mirka Mataušića se sjećam kao jednog krasnog čovjeka, velikog vizionara, čovjeka koji je imao vrlo bogato znanje, bio je prvi doktor komunikoloških znanosti u Hrvata. Odmah nakon što su hrvatski biskupi 1994. godine donijeli odluku o osnivanju Hrvatskog katoličkog radija, tu su zadaću povjerili patru Mirku Mataušiću. Čovjek koji je uspio obaviti tu vrlo zahtjevnu zadaću, dakle pripremiti ljude, pripremiti prostor, tehniku i sve što je potrebno za početak rada jednog radija. Domovinski rat zatekao ga je na službi provincijala, pa je tako posebno skrbio za Franjevce i vjernike koji su bili na područjima ugroženim ratom. Organizirao je molitvene susrete za mir, povezao se s mirotvornim katoličkim udrugama u inozemstvu, iz čega je i nastala kršćanska informativna služba. U svom svećeničkom radu posebnu je pozornost posvećivao radu s mladima, a jedan je i od inicijatora i pokretača Frame u Hrvatskoj. Kraj tebe se nikoga ne boji, Marijo, majko, divna moja snaga.